Dobar dan, drugari. Pred nama je čas bosanskog jezika i književnosti. Danas sam za vas pripremila pravopis, odnosno pravopisna pravila u pisanju velikog slova u nazivima. Najprije ćemo ponoviti ono što smo do sad naučili u četvrtom razredu kroz jednu igru asocijacija, a zatim ćemo učiti novo pravopisno pravilo. Dragi drugari, učiteljica Ida će nam pomoći u rešavanju ove asocijacije, pa pozdravimo je. Dobar dan, drugari, drago mi što sam danas s vama. Idemo, krenimo. Polje A1. Bosanska ulica. Polje A2. Trg djece Sarajeva. Polje A3. Omladinsko šetalište. Polje A4. Bulevar Meše Selimovića. Veliko slovo u imenima ulica, trgova i bulevara. Konačno rješenje prve asocijacije je pisanje naziva ulica, trgova i bulevara. Tako je, kolegice. Upravo ovo su bili nazivi ulica, trgova i bulevara. Možemo dalje. B1. Evo ga, B1. Osnovna škola Prekounje. Polje B2. Osnovna škola Mak Dizdar. Polje B3. B3, tehnički fakultet. Polje B4. Prva osnovna škola. Pisanje naziva škola. Tako je, kolegice. To su imena škola. Dobro. C1. A, krećemo redom. Sivka. C2. C2 je Lesi. C3. Brundo. I C4. Mickey Mouse. Pisanje naziva imena životinja. Vlastitih imena. Dobro. Bravo. D1. D1, jutarnji list. D2. D2, palčić. D3. Pinokio. I D4. Pod poljem D4 krije se vlak u snijegu. Pisanje naziva novina, časopisa i knjiga. Po D. Tako je. To su nazivi časopisa, listova i knjiga. Imamo, znači, otkrivenim poljima, polja nazivi ulica, trgova i bulevara, polje B imena škola, polje C imena životinja i polje D nazivi časopisa, listova i knjiga. Šta mislite, kolegice, koje je konačno rješenje? Pisanje naziva velikim slovom, pravilna upotreba velikog slova. Tako je, veliko slovo u imenima. Evo, vidjeli ste, drugari. Ovo su pravopisna pravila koja smo mi naučili u četvrtom razredu. Malo ćemo ih ponoviti. Kod pisanja naziva ulica primjećujete da smo prvu riječ napisali velikim početnim slovom u nazivima ulica, trgova i bulevara. Također, kada zapisujemo imena škola, odnosno ustanova, prva riječ se zapisuje velikim početnim slovom, ali isto tako i vlastito ime škole, kao u ovom slučaju Prekounje. Mak Dizdar. Tehnički fakultet. Prva osnovna škola. Samo prva riječ velikim početnim slovom. Ovo je vlastito ime te škole. Ovdje imamo nazive životinja. To smo naučili da se pišu velikim početnim slovom vlastita imena životinja. I kod naziva listova, časopisa i knjiga, prva riječ se uvijek piše velikim početnim slovom. Danas ćemo, draga djeca, naučiti novo pravopisno pravilo, a to je pisanje velikog slova u imenima naroda. Prije toga ćemo se podsjetiti neki pravopisni pravila koje smo do sad naučili. Pa da vidimo, ko je to danas s nama? Ovdje je mačak Tom i miš Jerry. Oni kažu, mi živimo u Crtić gradu. A gdje ti živiš? Izgovorite glasno. Gdje vi živite? Kako se zove mjesto u kojem vi živite? Ponovimo. Kaže Jerry. Kako se pišu sve riječi u imenima naselja? Pa naučili smo. Riječi u imenima naselja pišu se velikim početnim slovom. A šta ako naselje ima više riječi? Evo, sad ćemo to vidjeti. Ovdje imamo imena nekih naselja, gradova i sela. Pa da vidimo. Jedna riječ piše se velikim početnim slovom. Ako naselje ima dvije riječi, obje riječi se pišu
velikim početnim slovom, jer su to vlastita imena naselja, odnosno gradova i sela. Pročitat ćemo Bihać, Bosanska Krupa, Sarajevo, Zenica, Fojnica, Travnik, Banja Luka, znači dvije riječi, obje riječi velikim početnim slovom, Travnik, Bužim, Bosanski Petrovac, Kulen, Bakuf, obje riječi velikim početnim slovom. A znate li kako se pišu imena stanovnika koji žive u ovim naseljima? Šta mislite? Evo da vidimo. Ovdje imamo mjesto, stanovnik i stanovnica. Kako se zove stanovnik? Bihaća. Bišćanin, a stanovnica? Bišćanka. Bosanska Krupa, stanovnik je Krupljanin, a stanovnica? Krupljanka. Sarajevo, Sarajlija. Stanovnica Sarajka, Zenica, Zeničanin, Zeničanka, Fojnica, Fojničanin, Fojničanka, Travnik, Travničanin, Travničanka, Banja Luka, Banja Lučanin, Banja Lučanka, Bužim, Bužimljanin, Bužimljanka, Bosanski Petrovac, Petrovčanin, Petrovčanka i Kulen Vakuf, Vakufčanin i Vakufčanka. Dragi moji, primijetili ste ovdje da smo imena stanovnika gradova i sela zapisali velikim početnim slovom. I u muškom i u ženskom rodu. Zapamtite to. Velikim početnim slovom pišu se imena stanovnika gradova i sela. Pred nama je jedan tekst u kojem ćemo izdvojiti imena naroda. Kad kažemo riječ narod, to se odnosi u najširem smislu riječi na stanovništvo neke države, kontinenta, grada itd. Pročitajmo tekst i pronađimo imena naroda. Poznanstvo s ljetovanja. Moja porodica obično ljetuje u Neumu. Neum je lijep primorski gradić u koji ljeti dolaze brojni turisti. Prošlog ljeta je bilo puno stranaca. Prije su u Neum dolazili uglavnom Česi, Poljaci i Mađari. Ovo su imena naroda. Prošlog ljeta u Neumu su boravili Englezi, Francuzi, Nijemci i Šveđani. Sa ljetovanja sam se vratio bogatiji za brojna poznanstva. Sprijateljio sam se s nekoliko vršnjaka iz Francuske, Švedske i Njemačke. Jezik nije bio prepreka da se igram i družim s malim Francuzima, Šveđanima i Njemcima. Na kraju sam shvatio da jezik igre poznaju sva djeca svijeta. Baš tako. E, sad smo podvukli imena naroda. Posmatrajte kakvim su početnim slovom napisana. To ćemo sad vidjeti i u jednoj tabeli. Izdvojit ćemo imena naroda koja su nam se pojavila u ovom tekstu. Česi, Poljaci, Mađari, Englezi, Francuzi, Nijemci i Šveđani. Posmatrajte, djecu. Imena naroda uvijek pišemo velikim početnim slovom. Ovo možete prepisati. A sada, dragi moji, Jerry se pita, koji narodi žive u našoj domovini, Bosni i Hercegovini? Šta mu je Tom odgovorio? U Bosni i Hercegovini žive Bošnjaci, Srbi, Hrvati, Jevreji i drugi narodi. Pogledajte, djeco, kakvim smo početnim slovom napisali imena naroda.
Evo, to vidimo i ovdje. Zapisujemo ih velikim početnim slovom. Imena naroda i njihovih pripadnika pišu se velikim početnim slovom. A sad ćemo vidjeti, znači, to i u ženskom i u muškom rodu. Bošnjaci. Muški rod, Bošnjak. Ženski, Bošnjakinja. I zapisujemo velikim početnim slovom. Hrvati. Hrvat, Hrvatica. Srbi, Srbin, Srpkinja. Jevreji, Jevrej, Jevrejka. Evo, vidjeli ste, imena naroda i njihovih pripadnika pišu se velikim početnim slovom. Ovdje imamo zastave nekih država. Da vidimo kako se zovu stanovnici koji žive u ovim državama, odnosno kako se pišu imena naroda koji žive u ovim zemljama. Prva na redu je Italija. U Italiji živi Italijan, Italijanka. U Sloveniji, za nekog ko živi u Sloveniji, muškog roda kažemo Slovenac, a ženskog Slovenka. Sjedinjene Američke Države. Amerikanac, Amerikanka. Crna Gora, Crnogorac, Crnogorka. Austrija, Austrijanac, Austrijanka. Mađarska, Mađar i Mađarica. Pogledajte, djeco, još jedan put kako smo zapisali kakvim početnim slovom imena naroda. Znači, svugdje je veliko početno slovo. Veliko početno slovo pišemo u imenima naroda. Pred nama je još jedan tekst koji se zove Ljeto na Boračkom jezeru i još malo ćemo uočavati kako se to pišu imena naroda. Idemo. Na Boračkom jezeru se okupljaju mladi ekolozi iz Europe. Upoznala sam. E sad ovdje imamo riječ Francuska i ime Jeanette. Jeanette je znači iz Francuske. Ona je Francuskinja. Upoznala sam Francuskinju Jeanette. Ovdje je Hrvatska, Ivana, znači Hrvata, Ivana. Italija, Italijana, Giuseppea. Poslije nekoliko dana pridružili su nam se Slovenija, Mojca, Mojca iz Slovenije, bit će Slovenka. Španija, Pablo, bit će Španjolac, Pablo. U slobodno vrijeme pričamo o svemu i svačemu. Jeanette je iz Pariza, znači Parižanka. Zapisujemo Parižanka. Kaže da je pogled Eiffelovog tornja veličanstven. Ivan je Zagreb, znači Zagrepčanin. Stanovnik Zagreba je Zagrepčanin. Bere gljive na Sljemenu. Giuseppe je Rim, znači živi u Rimu. Giuseppe je Rimljanin. Nada se da će jednog dana zaigrati za čuveni fudbalski tim Romu. Mojca je iz Ljubljane, znači Ljubljančanka. Vikende provodi na selu gdje pomaže djedu oko košnica. Pablo je slikar, često posjećuje galerije. Moji novi prijatelji oduševljeni su ljepotama Bosne i Hercegovine. Kažu da će doći i iduće godine. Evo i ovdje ste vidjeli da smo nazive naroda zapisali velikim početnim slovom kao i nazive stanovnika pojedinih gradova. Idemo dalje. Sljedeći zadatak je za vaš samostalan rad. Prepišite tekst ispravljajući pravopisne pogreške.
Sad, dragi moji, nadam se da ste prepisali i da ste uočili pravopisne pogreške. Provjerimo kako ste to uradili, možete ispraviti ako ste negdje pogriješili. Evo, ovdje u ovom tekstu možete vidjeti znači kako je pravilno trebalo biti napisano. Najbrojniji narod na svijetu su Kinezi. Ovdje se spominju narod, Kinezi, znači velikim početnim slovom. U Bosni i Hercegovini žive mnogi narodi. Bošnjaci, Hrvati, Srbi, Romi, Jevreji. Zapisujemo znači nazive naroda velikim početnim slovom. Jednom sam vidio kako na televiziji jedan Poljak i jedan Rus izvode mađioničarske trikove. Poljak, Rus, zapisali smo također velikim početnim slovom. I za kraj domaća zadaća. Dragi moji, nadam se da vam ovi zadaci neće biti teški. Izvolite prepisati sa ekrana u svoje teke svoju domaću zadaću. Dragi moji drugari, to bi bilo sve za danas na času bosanskog jezika i književnosti. Vidimo se sutra na času matematike i muzičke kulture. Doviđenja!